Pozdrav iz Automata Savjeza Srbije. Posljednjih dana školskog raspusta saobraćaj se je pojačao unutar gradova. Sezona godišnjih odmora je u završnoj fazi, ali na autoputevima u smeru ka zemljama Zapadne Evrope i dalje prisutan veći broj vozila sa stranim registarskim oznakama. Meteorolozi najavljuju povremene pljuskove zbog kojih će kolovoz biti mestimično mokrija vidljivo slabija na putima preko planinskih prevoja zbog niske oblačnosti, a zbog magle pored reka i u kotvinama. Zato vozite pažljivije i na većem odstojanju, a kroz useke pripazite i na opasnost od odrona na redu informacija koje dobijamo od javnog preduzeća Putevi Srbije. Danas je predviđena potpuna obustava saobraćaja zbog radova na kolovuzu magistralnog puta između Novog pazara i Sjenice na donici kroz mesto Štavalj u vremenu od 7 do 16 časova. Za vrijeme obustave vrši se preusmjeravanje saobraćaja na put koji vodi preko duge poljane. Aktualna je obustava saobraćaja zbog radova u punom profilu regionalnog puta između pazarišta i Tutina kod mesta Nadumice, zbog toga se saobraćaj odvija obilaznim putevima. Putare i izmjena u odvijanju saobraćaja treba očekivati i na putu Vršac, Svatin, Straža Jasenovo i Zenjanin Ečka. Zbog radova na više donice magistralnog puta Šabac Ruma vozač očekuje usporena vožnja, a sa kojom treba računati i na delu ukrštanja sa lokalnim putevima. Zbog obizveđenja ulaza i izlaza sa gradilišta na izgradnji autoputa Pojate Kruševac, saobraćaj na pojedinim donicama magistralnog puta Pojate Čičevac usporeniji. Sličan režim saobraćaja očekuje vozači na magistralnom putu između Kučeva i Majdanpeka, kao i na putu između Knjaževca i Kalne, zbog kojih se na šesta deonica saobraćaj odvija na izmeničnim propuštanjem vozila. Svaka deonica je duga oko 600 metara, a razmak između deonica od 3 do 4 km. U toku su radovi na popravci mosta preko reke Južne Morave, Sarajevski most, na koji se nalazi na regionalnom putu u gradilici između mesta Oraovica i Predene, Saobraćaj je preko mosta obustavljen i preusmeren na druge regionalne puteve ovog područja. Inficitet saobraćaja je i dalje pojačan na graničnim pelazima, ali su kolone vozila u odnosu na dane vikenda samo mnogo kraće, a prolazak brži. Na našim putničkim terminalima su zadržavanja i na onim najfrekventnijim sa Mađarskom, Hrvatskom, Severnom, Makedonijom i Crnom Gorom oko 30 minuta, dok se na teretni formiraju duže kolone pa su i zadržavanja veća. Na kraju podsjećamo da na našem sajtu amas.org.rs u najnovim izdanju digitalnog magazina Automoto Revija namjenjenog svim vozačima možete besplatno pročitati veliki broj zanimljivih, interesantnih i korisnih tekstova vozačima želimo. Srećen put!